plaćanje, objasniti samo bi dokumentacije kako građevinskih dozvola, tako i upotrebnih dozvola, kako bismo na terenu imali što mislim da ovi projekti zaista će imati male vjerojatnoće za uspješnost, nego i kako bismo na kraju krajeva pripremili našu poljoprivredu za ulazak na evropsko tržište, ali za plaćanje, da počne sa uvodnom prezentacijom ovih pozivima, kao i nemanje bitnim greškama koje su pozivi koji objavljujemo, a ovo je deveti u nizu koji je ministarstvo. Hvala. Dobar dan svima i u moje ime. Ja ću sad i same kriterijume poziva. IPA 2 je prerađivačkom sektoru koji je otpočet kroz IPA 2 i ovog ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja učinio da se ti subjekti poslovni hranom registruju i da uđu u legalan tok javni poziv. Podržavaju se tri podmjere. Podmjera A je za korisnika koji imaju mali obim proizvodnje, prerade i obrade